Na stazi Este Rauš u Novom Marofu održana je najjača i najmasovnija karting utrka na hrvatskom tlu u ovoj natjecateljskoj sezoni. Utrku je organizirao autokarting klub Podravina Koprivnica, a od 17. do 19. svibnja trajala je borba za bodove u FIACES prvenstvu srednjoeuropske zone, regionalnom Sportstil kupu te nacionalnim prvenstvima Austrije, Slovenije i Hrvatske. Nastupali su vozači u Rotax klasama Mikro, Mini, Junior, Senior, DD2 i KZ2, a još su unutar hrvatskog prvenstva bile raspisane klase KZ2 Master i Baby Kart za one najmlađe vozače. Ukupno se u Novom Marofu okupilo oko 150 natjecatelja. Glavni dan natjecanja tijekom kojeg su se vozile sve internacionalne utrke bila je nedjelja. U klasi Mikro ukupni pobjednik u CEZ-u bio je Austrijanac Matthias Drexler s 3 pobjede u isto toliko vožnji. Anna Makolm iz Austrije i Nikola Radetić iz Crne Gore pridružili su mu se na postolju. Radetić je ujedno bio pobjednik u Sportstil kupu, a od Hrvata u ovoj je klasi Petar Habulin slavio ispred Luke Preksavca. Vito Čoza iz kluba Anvi Racing Grobnik imao je izvrstan nastup u klasi Mini, te je bio pobjednik i u konkurenciji prvenstva Hrvatske, i u konkurenciji Sportstil kupa i u konkurenciji FIACES prvenstva. Od Hrvata najbliži pratitelj bio mu je Karlo Đaković, koji je u međunarodnoj konkurenciji zauzeo 3. mjesto. Između dvojice naših vozača na 2. mjestu završila je vozačica iz Srbije, Petra Milosavljević. Ivon Simeonova iz Austrije pobijedila je u klasi junior u sklopu FIACES kategorije. Iza nje bili su Slovenci Jure Levar i Maj Rakusa, koji su pak zauzeli 2. mjesta u Sportstil kupu. Od Hrvata u toj klasi najbrži bio Vito Gajski Kustec iz KK Koprivnica, 8. u CEZ-u, 6. u Sportstil kupu. U prvenstvu Hrvatske pobjeda za Gajski Kusteca, 2. mjesto za Degri Sonja, a 3. za Čonkaša. Klasu Senior u FIACES konkurenciji osvojio je Kristof Saler iz Austrije, dok je pobjednik u Sportstil kupu bio Taj Kovačić iz Slovenije. Što se prvenstva Hrvatske tiče, Adriano Kraljić iz KK Rijeka bio je prvi, Timotej Filipović drugi, a Luka Raspor treći. Brzi Belgijac sa slovenskom putovnicom Xen de Ruve bio je pobjednik dana u klasi DD2 ispred vozača karting kluba Koprivnica Leona Zelenka. Treći je bio Leon Mandel. U PH poredak prve trojice Zelenko, Mahnić, Šćulac. Matija Momčilović za domaći klub Podravina Koprivnica bio je pobjednik klase DD2 Master ispred Austrijanca Admunda Mandla i Slovenke Anje Gregorčić. Od Hrvata tu je još vozio Ivo Matić. Još jedan Hrvat koji je bio ukupni pobjednik svoje kategorije bio je vozač kluba KK1 Kristijan Habulin i to u klasi KZ2, u kojoj su 2. i 3. mjesto osvojili predstavnici Srbije Andrej Dobrota i Nikola Jović. U hrvatskom prvenstvu 2. je bio Ivan Barana, 3. Marko Turk. Luka Šoštarec slavio je u KZ2 Master ispred Davora Barukčića. Spomenimo još da je među timovima pobjedu odnio Sport 360 MS Kart Croatia Racing Team, a uspješna organizacija autokarting kluba Podravina Koprivnica zaključena je podjelom priznanja najboljim vozačicama i vozačima.